Danas slavimo svetkovinu Krista Kralja i vidite koja se slika o Kristu Kralju stavlja nama pred oči. Raspet na križu iz ljubavi za nas. On je mogao ostati vječno u raju, da nikada ne osjeti nikakve ni patnje ni boli. A šta bi onda bilo od nas? I mnogi njegovi mogli su, slično njemu, ostati u zakutku nekakvome, u nekakvom zakloništu i uživati. A šta bi onda bilo? Krist je onaj koji se žrtvuje. I žrtva njegova je ono što krasi i resi one koji su njegovi. Pogledajte i stavite se na njegov položaj na križu, kad ga svi izruguju i na bol još mu višu bol nanose, malo im gledajući ga u patnjama, pa ga još i podjaruju. U tom trenutku ovaj razbojnik jedini mu daje riječi koje su za njega melem. Kada onoga ukorava i kada Isusa moli, sjeti me se. Kako su te riječi njegove melem bile duši našega kralja, našeg spasitelja Isusa. To mogu shvatiti samo oni koji su se primakli nekada u svom životu kralju svome, spasitelju Isusu, svojim životima, svojim križevima, svojim raspinjanjem na križu i tako dalje. Čuli ste da je on gospodar, kralj svega, i vidljivoga i nevidljivoga. I Sveto pismo kaže da sva stvorenja uzdišu iščekujući svoje otkupljenje. Ko što mi čekamo kad će spasitelj izbaviti nas iz svih jada i nevolja, kad će doći kraj zulumima raznoraznim. Isto tako i životinje proživljavaju i one čekaju svoje otkupljenje i biljke. Sva stvorenja iščekuju da bude onako kako je bilo u zemaljskom raju prije nego li je čovjek pogriješio, slušajući ne Boga živoga, nego demona. I dan danas uvijek čovjek istu pogrešku ponavlja. Ne sluša Boga živoga, nego sluša nekakve demone koji se suprotstavljaju kralju riječi Boga živoga. Vi ćete čuti kako izgleda Kristovo kraljestvo. Kraljestvo pravde, istine, ljubavi, poštenja, mira, milosrđa. Same te riječi daju nam oslikati kakav je život Isusov i Isusovih i kakav je život onih koji ne pripadaju Isusu. Zato, dok danas slavimo i spominjemo se Krista Kralja svega svijeta, mogli smo vidjeti u prvom čitanju kako Židovi biraju Davida za svoga kralja. Danas vidite kako se biraju vladari kod drugih naroda. Nema naroda koji nema vladara. Pa namišćaju izbore, uvijek imaju one neke skupine. Naš Isus nema toga, ali nema naroda na zemlji da Isus nema svoje. Ne pristalice, nego one koji ga časte, koji ga svojim kraljem smatraju. Naš narod, Njemci recimo, Rusi, Ukrajinci, Amerikanci, Kineza, ima koliko god hoćete, kršćana, katolika, svi oni Krista priznaju svojim Bogom i zato je on kralj svega svijeta. Samo kod njega nema one grupe nekakve koja će se opredijeliti za njega. Kod njega samo postoji pojedinac i srce toga pojedinca, jer on traži srce ljudsko, da
da se srcem njega prihvati, da se srcem njega prizna kraljem. I zato mi moramo njega svojim srcem prihvatiti i priznati za kralja svoga. Budemo li tako činili, jednom ćemo s njime kraljevati. I nemojte vjerovati što je on rekao svima koji dolaze slatkim riječima, ono, slatko riječivi su, znaju pričat priče, basne. Držite se njegove riječi, držite se Svetoga pisma. On reče, ako se sjećate, kako će ona kraljica s juga ustat i osudit naraštaj koji je bio u Isusovo vrijeme, jer je došla čuti mudro Salamonovu. Vidite da nije samo Bog onaj koji sudi, nego uz Boga postoje i Božji, koji zajedno s Kristom donose odluke ko je, a ko nije, za obitelj njegovu. Još reče Sveto pismo, zar ne znate i anđelima da ćete suditi? Tako da vi vidite, nije baš sve onako kako čovjek sebi umisli. Ovdje imamo dva primjera, dvojicu zločinaca. Jedan koji ustrajava u svojoj zloći, pridružuje se rugalicama, velikim svećenicima, vojnicima, nasrću na Isusa. Malo im što ima svoje patnje, svoje boli na križu, nego oni još žele da ga žicaju, da ga još više nekako isprovociraju. To su ti demonski nagoni koji Božja djeca moraju biti oslobođena. Tako nešto, da neko uživa u tuđoj patnji, da neko uvijek nekoga podbada, na njegove patnje ulje, ono što mi kažemo, navacu nadolijeva, ili soli ranu, soli da više boli. To nisu sinovi koji pripadaju kraljestvu kralja kojega danas slavimo. Sinovi koji pripadaju kralju kojega danas slavimo ugledaju se na svoga gazdu, ugledaju se u svoga kralja. Kako je on radio, tako i oni rade. Gledaju, ako mogu prislikat njegov život na svoj život. Na to smo i pozvani. Zar nije naše slijediti Isusa u svemu? Slušati što nam govori, raditi ono što je on radio, poniti se u raznim situacijama kao što se on ponio, biti strpljiv i čekat trenutak proslave s njime u nebu. To je naš put, nije lagan, zato oni koji Isusu pripadaju nisu kukavice, nego junaci. Nije lako pripadat Kristu, ali ono, baš da mu pripadaš, ne jezikom, ovi što mu jezikom pripadaju ima i koliko god hoćete, ali oni u stvari rade protiv Krista. Za Krista se traže junaci, budimo junaci, ne bojimo se ničega što nam život donese, pa kada donosi i bol i patnju i nevolju, samo polako, strpljivo sa svojim Isusom, i on će sve učiniti i dovesti do dobra, jer on je dobro samo i u njemu naše je dobro, naše blago. Amen.